Evo, pola šest. Ovako krećem na turu, na Sinjal. Već je to lijepo ugodno. Ne žurim. Laganica. Skreće ovdje prema Makru. Pa ću gore lagano. Raskriže prema Makru, pa ću kod Tišinu, potpeć s vida sela i gore iznad mene Ošice. Obred na Makarsku, iz Makra, a i radila se puno. Evo me u Makru. Polazna točka za dosta uspona na Biokovo, a ja ću ovdje dole ispod prema Kotišini sljedeća. Kotišina skriže za Kotišinu. Da se od Makra. Evo malo i na Makadam, što je priličijem tebeo. Nasvrne sa cijelim putem. Biokovski botanički vrt. Tišini, pored prolazim, iza ovog brda je Kotišina, tamo iza ona Prepeć, vidite. Kotišina. To je džava u Kotišini. Da ide pješački put za Ošac. Svjetel jura, Ošac 3 sata 30. Ajme pred ulazom u Biokovski botanički vrt Kotišina. I to su oni doradili. Natkrili. Crkva Svjetog Ante Kotišini. Tišina sela. Upravo da voziti. Malo je pejzaž izgorenog. Tu će prispod. Ovdje potpeć. Tamo se vide sela. Dole, tišina. Odpeć. Da se ide prema Nogrščoj vodi. Gore na Biokovo. Znači ovamo na svidu sela. Par ispred mene. Sam došao, potpeći. Evo je potpeć, ali je tamo, a ovdje je Sveta Kata, tu ću gore jajići. Tamo je svida sela. Ja ću ovo iznad trase za obrađivanje zemlje. Ljudi, park prirode Biokov, ja se ću tamo. Evo je dole svida sela. Ovdje smo. Ovdje smo Jurica i ja neki dan išli gore na mali vrh. Evo te crkica Svete Ane u Svida selu. Ja ću ovdje pored park prirode kapelca Svete Ane i ovdje crkva. Evo iznad je Skywalk. Budete nam doći. Evo tamo. Ali je vrlo eko gazdinstvo. Evo tamo je Svida sela, sam bio. Šimići koje prolazim sad. I ovdje ide staza gore. Prema malom moru. I ostalim. Sad se spuštam.
prema serpentinama i asfaltu koji voze i na Biokovska vrata. Nećemo. To je to. Sada gore. Bajkira i bajkirica. Lijepo je ovdje ozde. Gore su vrata Biokova. Serpentinu dvije imam. Ovdje je pogled prekrasan. Još dvije serpentine. I dobre. Tamo krsta. I zamiš. Čak isprit. Vrata Biokova, malo vode uzeti. Konja po cesti. To je taj pogled. Sa vrata Biokova. Moj put za Šaranac. Išao sam tamo. Pa svim prijateljima Biokova. Ravna Vlaška 1200. Ovo je neki tišćinka. Pa stižemo u naselje, u Nemešini, do Voce. Sutvid, Beljini, sa vrhom Velika kapela, uspon na ravnu Vlašku, gore, gore, Sky Hook, dole mali vrh, Pastirsko naselje, mali vrh, tu je iza, neki dan sam bio gore, sa Jureko, evo ga Pastirsko naselje, mali vrh. Hodli. Tu ček. I jedno ovdje, još malo do nebeske šetnice. Šetnice. Vlaška. Šešir. Na šešir sjed, dobro ti rekao čovjek. Hvala. Evo, rođena. Krasno. I kaže ovdje, vidi kova cinjar, moj današnji cilj. Sad se jednom kada. I kaže da ima put do vrha, vidjet ću. Malo kroz dvorove. Cinja, Pošac, Sveti Jure, pa to Bioko. Kupica lijepa. Et.
To je to, vrh Sinja, 1335. Evo, to je taj Sinja. 1335. Pogled sa vrha Sinja, pravi Sveti Jure, iza Kozjak, ovdje neki vrhovi, tamo je Kimet, ovdje Sutvid, iza Korčula, Pelješac, tamo je Vis, ovdje Hvar ispred. Dalej. Podgora, tu čepi. Ovdje Makarska, ćemo još bolje vidjeti tu. Dalej Makarsku, Brač. Tamo je Hvar i ovo. Ošac, vrh. Ovdje Perčin ispred. Ovo je Skywalk, je doveo ljude. Evo i sad ostati jedu, priče i tužvora, bez veze. A ovdje dole, lijepi pogled. I kavica domaća. Evo je kavica i pivica sa ovakvim pogledom. Pivovi, svi moji dragi prijatelji, gdje god se nalaze, dobro početje. Evo krećem lagano nazad, čina je spust, lepota. Ovdje da popnem i ovaj drugi pikač, da vidim možda se nešto lijepo vidi sa ove strane. Ovdje neki, vjerojatno je to vojno bilo nešto. Lijepa šuma koja se prolazi. Stara, kuća sa ovim stvarima, panelima, ali je prekrasna u ambijentu. Evo malo sam skrenuo, da vidim jednu lijepu kapelicu. Zavjetna kapela, Svetom Anti. Odmah pored kapeli, prekrasna kuća, ljetni stan, što obrađuju. Ah, kako je lijepo zakrivena. Evo,
metra osam sanja, vrh, Vidokovski, Machu Picchu. Evo ovdje je sad super spust. Padovina. Se spustamo kadom do Srida sela. Da izbjegnem što više ceste. Evo ovdje je super spust. A ne znam kako sam se popio ovdje, ali iz termine dobre. A, dobro, može. Evo je Srida selo. Tu smo ostavili bajk prošli put. Sada. Pa sve to na Ante.